Održali smo tematsku sjednicu saborskog odbora za ratne veterane u skladu sa zaključkom ranije sjednice i sa traženjem predsjednika odbora gospodina Đakića. Na sjednicu su nazočili svi čimbenici, odnosno predstavnici svih tijela koji participiraju u procesu pronalaska nestalih osoba, kao i predsjednica Saveza gospođa Ljiljana Alvir i gospođa Marinović. U skladu sa onim što je bilo traženo, mi smo predstavili, odnosno upoznali saborski odbor sa svim postignućima, sa svim aktivnostima, sa svim izazovima, kao i sa svim teškoćama sa kojima se susrećemo. Valja ponoviti ovdje nekoliko osnovnih detalja iz izvješća koje smo danas predstavili. Dakle, to je prvenstveno organizacijska forma, odnosno oblik koji smo primijenili od 2016. godine pa na ovamo, kao osnovni preduvjet za učinkovito postupanje, a to smo definirali našim zakonom o osobama nestalima u Domovinskom ratu koji je Hrvatski sabor na prijedlog Vlade donio 2019. godine. Naime, u zakonu je jasno definirana nadležnost svih resora, svih tijela u Republici Hrvatskoj i on u konačnici i sada, evo 2021. godine, kroz pronalazak ove posljednje masovne grobnice na području Bobote manifestira, odnosno iskazuje svoje obrise, odnosno svoje rezultate. Danas je ovdje uz predstavnike uz Ministarstvo hrvatskih branitelja nazočilo Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, Sigurnosno-obavještajna agencija i Državno odvjetništvo. Podsjećam da smo mi u mandatu, dakle prethodnom od 2016. pa do danas, pronašli i eshumirali 144 posmrtna ostatka, da smo identificirali 197 posmrtnih ostataka i evo prije nekoliko dana da smo pronašli na području Bobote u Vukovarsko-srijemskoj županiji veliku masovnu grobnicu sa najmanje 11 posmrtnih ostataka. To su aktivnosti sa kojima smo detaljno informirali članove saborskog odbora, kao i sa organizacijskim oblikom i načinom rada. Izdvajam također napore koje smo učinili u svjetlu organizacije samog našeg ministarstva, dakle uspostava naših ispostava u Vukovaru i u Splitu, upravo s ciljem da budemo dostupni prvenstveno obiteljima koje traže svoje najmilije, ali da budemo dostupni i osobama koje posjeduju određene informacije i omogućavamo im mjesto gdje mogu doći i dati nam te informacije vezano za sudbinu naših nestalih osoba.